Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobar vam dan. Ponos Posavine ponovno za vas. Ali ova emisija nije onako običajna. Ova emisija je predbožićna i ona ima svoj poseban značaj. Meni je danas pripala posebna čast da u ovom našem lijepom studiju predstavim čovjeka koji će na godinu za nekoliko dana, počinje nam nova godina, 2021. proslaviti zlatni jubilej otkako je snimio prvu izvornu ploču. Nije to bio period kad se on počeo baviti izvornom glazbom, ali je to bilo vrijeme kada je naš sugovornik Pavo Ćorluka Paćo snimio i javnosti ponudio prvi nosač zvuka. Pavo, dobar ti dan, dobrodošao u Ponos Posavine. Dobar dan, Ante, drago mi je da smo skupa, da razgovaramo malo o pjesmi, predbožićne blagdane i novogodišnje, da odmah kažem da bude svima sretno u ovom teškom vremenu, u ovom zlu koje nas se snašlo, ali ako Bog da, mislim da ćemo tu prevladati. Iako smo mislili da će biti nešto slabije i manje, ali otišlo je tu daleko, ali ako Bog da, preživit ćemo. A meni je drago da smo skupa i da razgovaramo o toj ideji koju su ti zamislili sa svojim suradnicima, a to je kulturna platforma. Društveno-kulturna platforma za Bosansku Posavinu. Bosanske Posavine, i malo o šari, malo o pjesmi. Evo, drago mi je da smo skupa, nisam te dugo vidio. Nećemo se persirati. Nema problema, nema potrebe. I pozdravljamo svoje, naravno, koji nas gledaju i slušaju i sve prijatelje širom Bosne i Bosanske Posavine. I širom svijeta. Evo, Paćo, prvo pitanje, onako iz glave, nećemo puno razmišljati. Što tebi znači izvorna glazba nakon 50 godina kako ju pjevaš i nakon svih godina tvojega života, jer od malih godina, od malih nogu su te učili kako pjevati? Pa evo, izvorna glazba, izvorna muzika, izvorna pjesma je meni nešto najvažnije u životu poslije moje obitelji i poslije naravno života. Pjesma je moj život, tako reći, i ona me jako važna i ona je još uvijek prožima moje srce i moje duši dan danas, jer kad sam odrastao i već osjetio jedan zov, onih riječi, zov poruka prema ljudima, prema prirodi, prema ocu, majci, prijateljstvu, ljubavi, prema ovome svijetu, da budemo dobri, od tada, od svih malih nogu, tamo 14, 15, 16 godina osjetio sam to da moram ispoljiti sebe, sve ono što bi trebalo prema ljudima, prema životu, prema izvornoj pjesmi i kroz izvornu pjesmu da tu sve poruke budu upućene prema ljudima, prijateljima, prema životu, sve ukupno. Ono što tebe izdvaja od naših izvornih pjevača jeste činjenica da si i tekstopisac, tvoje su riječi, a uz to što si tekstopisac, ti si zapravo i svojevrsni posavski kompozitor. Tvoje su kajde u većini slučajeva. Da, hvala. Evo, kad imam priliku o tome razgovarati, odnosno reći nešto, dakle, mnogi ljudi ne znaju, mnogi znaju i mnoge su priče, ko pjeva, kome sastavlja kao pjesme, tekstove, ko je uglazbio, ko je kajdu napravio, tu ponašanje kada je kajdu. Evo, ja mogu iskreno reći, onako, bez lažne skromnosti, sve pjesme Bašovana od 71. godine do danas su izašle iz moga srca i moje duše. To su pjesme moje i moje kajde, a svi pjevači, dakle, u prvom redu Luka Anušić koji je obojio, to sve svojim glasom, što mi volimo reći izvorno, obojio, viljepšao i sa mnom to predočio, tako da su ljudi zavolili i prva naša Bašo moja, evo, dan danas ostala u srcima ljudi, koja se dan danas pjeva i mnoge druge pjesme, ali evo, dakle, sve su moje pjesme i sve moje kajde, bez lažne skromnosti. Ako je neko nešto drugo čuo, to malo, moram reći da nisu u pravu, ako neko, malo ljudi, mi svi volimo da budemo neko i nešto, odnosno da smo nešto važni, ali svako ima svoj put i neka svako bude ono što je. Dakle, mene to Bog dao i ja se s njime ne hvalim, ali tako je.
Ono što je najbitnije, evo, možda pokolenjima koja dolaze, možda reći, evo, i onima s kojima ti nisi zapravo radio, možda možeš malo opisati što zapravo ljudima u Bosanskoj Posavini znači šargija? Pa evo, Ante, kad spomenuo šargiju, i da bi nešto o njoj rekao, evo sad su mediji vrlo jaki i opisuju šargiju i mnogi su tada za šargiju i koji nisu znali, i mladi i stari, tako da ne bi puno ja nešto još dodavao, ali uglavnom šargija je jedan samouki instrument, izvorni instrument naroda Bosne i Bosanske Posavine, uz koji smo se veselili dan danas, i naši stari, i naša pokoljenja, znači naši djedovi, naši očevi. Mi smo naslijedili od očeva i djedova tu šargiju, onu sa 4 žice. To je šargija, to je naša kultura, ona je daleko otišla i to je naš život u šargiju je bio ljepši i naših starih, koji smo mi naslijedili, djedova i očeva. Dakle, šargija znači puno narodu, jer ona je obilježila, dakle, naše pjesme, odnosno stare običaje koje mi želite sad zaštititi, pa igranje kola, u kolu i tako dalje. Ali, mislim, narodnu šargiju, ovo je šargiju sa 4 žice, dovedim na moje čužiće, to je se nekad pjevalo, uz tu šargiju, dakle, tu je ta šargija sa 4 žice i ona puno znači narodu i puno je doprinijela, evo, u našoj kulturi i to je naše jedno blago i to je jedna vrijednost u našem narodu. Ono što je možda nekim ljudima koji se bave profesionalnom glazbom zanimljivo jeste kako vi pravite kajdu, kako komponirate. Pa evo što se tiče mene, ja volim reći svaka pjesma, svaki tekst ima svoju kajdu. I tako ja kajde radim. Dakle, poredana po riječima, dakle svaka pjesma ima svoju kajdu. To je jednostavno, kao što je šargija, samo u instrument. Znači, ona je samo ona se ne može u note ni u glazbici. Znači, to je nasljedno sa oca na sina, sa djeda na unuka i to je stoljećinom tako. Dakle, tako je i kajda u izvornoj pjesmi, isto je bez nota i ona, i tako se prave kajde malo u šargiju, ali uglavnom zna se otprilike, bar ja, šta bi narod očekivao, ljudi, izvornjaci koji vole izvornu pjesmu, vole sve grupe naravno, sve su grupe, svaka grupa ima svoju publiku i svoje prijatelje i svoju vrijednost, ali evo, što se tiče mene, dakle, kajda je isto nešto što izlazi iz duše i srca i poklapa te riječi koje žele nešto poručiti u životu ili bilo ocu, majku, ljubav i tako dalje. Malo prije ste rekli kako zapravo posavska izvorna glazba koja ide s koljena na koljeno. Ono što smo mi čuli i u to se i uvjerili, vi u svojoj obitelji već imate nasljednika. Da, drago mi je da ste mi to pitali. Dakle, kad me neko pita šta sam ja u izvornoj pjesmi doživio, postigao, da sam, ne da Bože, zaradio puno novaca, da sam se obogatio, ja sam rekao, ma ne, novci se prolaze, novci se potroši. Ali ja imam jednu vrijednost, jedno svoje bogatstvo svoga sina, nasljednika, Dražena. Dakle, koji pjeva u cerovačkim izvorima sa svojim kumom Juricom, Bogom. Dakle, to je moje bogatstvo i najveća vrijednost uz Bašku, prvu pjesmu koja je nositelj Vašovana. Dakle, Bašu, roditelj moga i moj Dražen koji je, evo, moj nasljednik u punome smislu, ono što ljudi kažu, baš u svemu. Pa evo ja, zato sam i ponosan na njega i da je u svemu, a to znači treba biti čovjek i pjevač, imati prijatelje i poštivati i druge pjevače i druge glazbenike i ljude. I onda smo znali mi ovako koji smo odrasli na selu, kad nas je otac učio ili majka, pravi sine kuću u svakome selu. Ili kad smo pošli po Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj, pa kaže u koji stan uđeš, to je stan ko tvoja kuća. To je tvoja obitelj u kojoj si ti spavao, noću jeo i pio. Tako se Vaščovani ponašali čitav život.
znači u koji smo stan ušli, spavali, jeli, pili, to je stan kao naša kuća, tako i moj dada sa svojim unucom. Znači, i to je najveća vrednost, znači poštivati tu gdje si došao i obitelj, a onda, ako neko voli našu pjesmu, moju pjesmu, ja sam znao reći, ko voli Baščovane njega vole još više. Baščovani su, samo ime kaže, ljudi koji vole zemlju, zemlja daje narod, zemlja daje ljubav, zemlja daje hranu i nastaje život. Mi smo evo u predbožićno vrijeme. Za nekoliko dana dolazi nam blagdan rođenja Isusa Krista. Mi iz Bosanske Posavine, veliki broj nas, ćemo i ovaj Božić proslaviti izvan svoga rodnog kraja. Pa ću ti kao čovjek kojega su mnogobrojne generacije ljudi iz Bosanske Posavine upoznale, što bi mogao evo reći, što poručiti našim dragim sunarodnjacima u cijelom svijetu, pa najviše onima koji su daleko u Kanadi, Sjedinjenim Američkim Državama, možda Južnoj Americi ili Australiji i Novom Zelandu, koju bi im poruku poslao za Božić i novu 2021. tvoju jubilarnu godinu? Pa evo, teško je tu u jednoj rečenici sada svima ljudima u svijetu doprijeti do srca, ali ja ću pokušati da, dragi moji prijatelji, izbornjaci, a i oni koji nisu izbornjaci, prijatelji širom svijeta, Europe i svijeta, sretan vam Božić daleko od vašeg rodnog kraja, a i ja sam daleko od rodnog kraja, a i ti Sante također. Dakle, morali smo izdržati te patnje, te križeve, evo, do dan danas, ali izvorna pjesma iz Šargija očuvala nekako naše duše i srca, da poslije nismo uvenuli za rodni kraj. A pred Božić, dakle, sretan Božić svima koji nas sada gledaju i slušaju širom svijeta. A imao sam jednu pjesmu božićnju koju bi trebali snimiti, možda sa sinom Draženom bili. Luka je u Bosni, vidjet ćemo s kime. Kaže, najsretniji ja sam bio, iskreno ću reći, kad sam mogao pečenicu ispred kuće s ocem peći. Jer kaže, najsretniji ja sam bio, moja duša nade, kad sam pekao pečenicu kraj Vrbove Klabe. I to je isto bila jedna simbolika za Božić sa ocem. Tako da, evo, i od tebe, Ante, i od mene svima sretan Božić, Božićni blagdan i Nova godina, i od Baščovana, i Crnovačkih izvora, i da izdržimo u ovom teškom vremenu kada se sad napalo i ovo što sad svi govorimo o toj koroni, pa su me pitali, jesi šta ti napisao o koroni, ja neću, ja ću o njoj napisati kada ona završi, pa ću ja vidjeti šta. Ali uglavnom, ako Bog da opet doće bolji dan. Dragi prijatelji, krenula mi je voda na usta kada je Pačo počeo pričati o pečenici. Meni je bilo najljepše kad se ona tek ispeče, pa kada se otkine onaj mali repić. Božić u Bosanskoj Posavini bit će u srcima svih Posavljaka, ma gdje oni bili i danas, i za Božić, i za Novu godinu, ali i u budućnosti. Dragi prijatelji, toliko za danas od Ponosa Posavine i našega Pave Čorluke Pače. Svako dobro i sretan Božić!